Svi smo se od samog početka složili da je kulturna baština uglavnom sakrivena u podrumima, arhivima ili arheološkim nalazištima. Često ljudi trebaju imati nevjerojatnu maštu kako bi zamislili kakav je život bio u to vrijeme. U našem timu isto smo se složili da je potrebno kreirati edukativno i gamificirano rješenje koje će uključivati različite generacije, ali uglavnom ciljati mlađu populaciju i to pretežito onu u osnovnim i srednjim školama. Jedna od najvećih prednosti je to što već imamo razvijenu aplikaciju proširene stvarnosti za Android i iOS uređaje koja je uparena s web platformom za kreiranje sadržaja. Drugim riječima, imamo tehnološke temelje za izgradnju novog virtualnog svijeta u proširenoj stvarnosti. To nam omogućuje da se više usredotočimo na stvaranje sadržaja nego na tehnologiju. Za knjižnice i za arheološka nalazišta razvili smo relevantne priče, bazirane na gamifikaciji povijesti i književnosti, te prema njima izrađivali 3D modele ili 3D scene, ili pak virtualne vodiče. Ti modeli su animirani i interaktivni. Stavili smo ih na određene GPS lokacije u proširenoj stvarnosti, a korisnik komunicira sa sadržajem sa svog mobitela. Korisnici se isto tako natječu u rješavanju zagonetki, a kao nagradu dobivaju virtualne novčiće. Njih pretvaraju u prave bonove koje koriste u obrtima, trgovinama ili ustanovama. Osnovni dio igre je besplatan za sve korisnike, ali dodatne razine se temelje na mikrotransakcijama i tako donose nove izvore prihoda knjižnicama i arheološkim nalazištima. Oba projekta koriste istu tehnologiju i iste korisnike. U ovom slučaju korisnici sadržaja knjižnica lako postaju korisnici sadržaja muzeja i obrnuto. Korisnici također imaju razlog za povratak u aplikaciju i kulturni sadržaji postaju tako zanimljiviji stranim posjetiteljima. Na taj način ne samo da educiramo lokalno stanovništvo, već i stvaramo dodatnu vrijednost turističkom proizvodu grada. Još uvijek razvijamo ideje i rješenja s partnerima i potencijalnim klijentima, te otkrivamo potencijalne mogućnosti ulaganja. Jedno od najvećih postignuća bila je suradnja privatnog i državnog sektora. I kako ja volim reći, gdje ima volje, ima i načina. Tako da vjerujem da će bliska budućnost svima biti plodna. Sahe Pilot je bio vrlo koristan i ne samo da smo upoznali nove kolege, partnere i potencijalne klijente, nego smo razvili i pozitivno timsko okruženje koje nas je sve inspiriralo na nove kreativne ideje i rješenja. A jedna od najvećih prednosti je to što su sve te ideje nevjerojatni temelj za oživljavanje kulturne baštine i pokretanje budućih poslovnih suradnji.